Od prirodnih ljepota, dopunjenih šarolikom povijesnom i kulturnom baštinom, stvorili smo jedinstven kutak na zemlji. Ime smo mu dali Mozaična Hrvatska. Prvog dana stvaranja priče o mozaičnoj Hrvatskoj dotaknu smo se vina. Tako je mozaična Hrvatska postala vinska Hrvatska, pa su i njezina vina mozaična. Rekli bismo vina Croatia, vina mozaika. Svidjelo nam se ovo što smo do sad vidjeli, pa nastavi smo stvarati priču. Od drevnog Dubrovnika nema ljepšeg grada, a ta ljepota ogleda se i u čaši domaće Malvazije. Čini se da Dubrovačkoj Malvaziji mogu konkurirati samo najbolja vina. Logično je onda da smo krenuli put Dingača, na vinski poluotok Pelješac. Penjanje na vrh ovog prestižnog vinogradarskog položaja, za kojeg stručnjaci kažu da je najzahtjevniji položaj za proizvodnju vina u svijetu, prava je adrenalinska avantura. S vinove loze koja se ovdje gotovo cijele godine kupa u suncu, a osvježenje nalazi u plavom Jadranu, nastaje grožđe čiju je dušu moguće osjetiti u čaši. To je duboko, snažno vino, plavca malog. Sad smo već postali gladni, a na Korčuli itekako znaju kako zadovoljiti ovu ljudsku potrebu. Mogli smo birati morske plodove, rižoto, slastice i sve to naravno uz tamošnjeg domorodca, krepko vino, pošip. I nismo ni trepnuli, a već nas zaslijepi bjelina bračkog kamena. Od njega su izgrađena brojna glasovita zdanja, vjerojatno uz ispijanje mnogo bačvi svakojakog domaćeg vina. Domaće vino otišli smo potražiti na Pag. Iako nije poznat po vinima, nego po glasovitoj stoljećima staroj čipki, na ovaj su nas kameni otok uputili stručnjaci, kako bismo kušali vino autohtone sorte Gegić. Na prvi nam se pogled učinilo da je takav nepouzdan, nerodan vinogradarski položaj Bucavac. No zašto onda slika ovoga vinograda krasi zgradu Ujedinjenih naroda u New Yorku? Konačno, u zalazak sunca, odluči smo malo se odmoriti. Dan je bio više nego uspješan. Trećega dana jutro nas je zateklo na najvećem našem poluotoku, Istri. Po jedinstvenom amfiteatru znamo, u Puli smo. Nastavljamo priču vina Croatia, vina mozaika. Na ušću rijeke Mirne umili smo snene oči i tako osvježeni započeli dan. Odmah smo uočili razlike između škrtog dalmatinskog tla te bogate i plodne istarske zemlje. U obalnim dijelovima Istre ona je žarko crvena, a njezinu boju s ruku je teško isprati. Kakvo li je onda vino s ove zemlje? Moćni teran. I nismo se ni zapitali, a već smo ga imali priliku kušati uz najveće domaće specijalitete, glasovitu divljač. Zelenu pak Istru krasi bijela zemlja, a vinogradi na njoj terasasto se prostiru po upečatljivim brežuljcima. Na takvim lozama raste svježe i mirno proljetno vino Malvazija. Gotovo da nema jela uz koje se ova istarska eno-ikona ne može sljubiti. Jednak užitak ovome eno-gastronomskom doživjeli smo u stoljetnom gradu Poreču. Diči se i ponosi ovaj grad tragovima bizantske nazočnosti na vlastitom tlu. Najbolje smo to vidjeli u svakom komadiću mozaika ugrađenom u Eufrazijevu baziliku. UNESCO ju je proglasio svjetskom kulturnom baštinom. Shvatili smo brzo. Plavo-zeleni krajevi mistične Istre imaju iznimno bogatu povijest. Od hrane tvore kulinarsku fantaziju, a vino pretvaraju u rapsodiju za nepce. Sve to doživjeti u romantičnom Mediteranu, poznatom Rovinju, najljepši je oproštaj od Istre. Pogled nam se znatno suzio.
Umjesto plavo-zelenih prostranstava pred nama su, kao na slici nacrtani, valoviti bregovi. I ima ih jako mnogo. Osjetili smo odmah, ovdje nam je toplo samo oko srca. Temperature su niže nego u Istri i Dalmaciji. No, bez obzira na različite klimatske uvjete, istom snagom kao i drugdje u Hrvatskoj, vinova loza ovdje iz zemlje crpi ono najvrijednije. Vidi se to po različitim vrstama grožđa, od Pinoa, Rizlinga, Pušipela ili Sauvignona, koje na prežuljkastim padinama daju jednako dobro vino kao i u regijama iz kojih potječu. Svidjelo nam se ovdje to što vino nismo morali ni kušati, a u čaši se ogledao njegov karakter, svježina ovdašnjeg podneblja, nenametljivost ovdašnjih ljudi i tajanstvenost samog vinara. Karakter je to vina s bregova, svježe, živahno vino. Još jednom smo se osvjedočili, vina Croatia su vina mozaika. Zaista je teško napustiti Zagorje, Moslavinu, Plešivicu, Međimurje, jer ovdje smo, kao nigdje do sada, odmorili dušu. Ovdje smo slušali zanimljive legende i doživjeli bogatu povijest cijeloga kraja, koja nam se, kao na dlanu, prikazala u baroknim dvorcima. Kao da su izašli iz bajki o princezama i prinčevima, ovi svjedoci prošlosti na najbolji su mogući način zaokružili priču o bregovitoj Hrvatskoj. Da smo na dobrom putu prema jedinoj preostaloj neistraženoj regiji, shvatili smo čim smo ugledali žitna polja i suncokretima preplavljene njive. Evo nas u Slavoniji, na istoku zemlje. Na prvi smo se tren lako složili s pridjevom koji se često pripisuje ovoj regiji – ravna Slavonija. No onda se pred nama stvorila brežuljkasta vinska cesta, toliko nestvarno lijepa da smo zanijemili od ugode. U ovim i sličnim vinogradima iz bogatog tla i pomoću zlatnih ljeta rađa se sočno grožđe, udomaćena graševina. Probali smo to teksturom bogato vino, na mjestu gdje ono odležava već stoljećima, u najstarijem podrumu ovog dijela Europe, u Kutjevačkim podrumima. A kad smo krenuli preko Krndije, imali smo velika očekivanja. I nismo ostali razočarani. Na vrhu nam se ukazao prekrasan vidikovac s pogledom na Panonsku nizinu. Tko bi rekao da je u davnoj povijesti ovo bila morska površina koja je prekrivala jedan dio Europe? Iza sebe je ostavila plodno tlo, zahvaljujući kojem je danas ovo podneblje blagoslovljeno rodnim vinogradima. Prošli smo i kroz Osijek, morali smo pozdraviti Dravu. No ništa nas se nije dojmilo kao moćni Dunav. Pred njim shvatite koliko ste mali, kako je jaka snaga prirode. U Iloku su nam ponudili traminac i naglasili više puta utjecaj rijeke na ovdašnja vina. Vina raznih sorti koja već stoljećima svoje mjesto nalaze u hrastovim bačvama iločkih podruma. Slavonci su se pokazali pravim domaćinima. Prije odlaska nahranili su nas domaćim pršutom, dimljenim šaranom, a našlo se ponešto i za sladokusce. Sve to uz vino osvježavajućeg okusa, rubinsko-crvenu Frankovku. Na povratku smo zaplovili parkom Kopački rit. Kažu da ga nikada nije moguće upoznati do kraja, jer se ovo močvarno područje mijenja gotovo danonoćno. I tako nam je završio i dan 5. 6. dan osvrnuli smo se iza sebe. Bili smo zadovoljni viđenim i napravljenim. Postalo nam je jasno da je ovaj maleni kutak u velikom svjetskom vrtu zapravo izvorište raznih kultura, te da su zbog toga hrvatska vina, više nego i jedna druga na svijetu, vina mozaika. 7. smo dana pošli na zasluženi odmor. Uz čašu vrhunskog vina smjestili smo se u nepregledne ravnice, naslonili na zelene bregove, a pogled usmjerili prema bisernom Jadranu. Od miline duboko uzdahnu. Sve je bilo baš onako kako treba biti. Iz ovog rajskog vrta posla smo razglednicu u svijet. Napisali smo na nju: Vina Croatia, vina mozaika.